Poteze vlade kritizirao je predsjednički kandidat HDZ-a Domagoj Ivan Milošević. Istaknuo je da je plan 21 postao plan 25 s obzirom na veću stopu PDV-a, te da su rezultati toga plana rekordna nezaposlenost i rekordno porezno opterećenje koje će dodatno razmahati sivu zonu. Političko kadroviranje u državnim tvrtkama Milošević smatra nedopustivim, te dodaje da članovi vlade ne mogu biti u nadzornim odborima, a na čelu tvrtki koje vrijede milijarde kuna moraju biti najsposobniji. Drži da smo nakon 100 dana vlade napokon zaslužili čuti što je plan kad je u pitanju i privatizacija tvrtki, te kakva je strategija do kraja mandata. Kad postanem šef opozicije, HDZ će zasigurno sa vladom u sjeni ne samo kritizirati uvijek argumentirano, nego će uvijek nuditi rješenja, svakodnevno pratiti rad vlade i mislim da je to pravi način kako ćemo u datom trenutku, a to će doći skoro 2015. ponovno biti prvi.